Zasad nema službenih izjava u kojima bi se objasnilo zašto je Jurić odustao, ali neslužbeno se najčešće može čuti kako je jednostavno bila stvar principa. Naime, Juriću navodno nije najbolje leglo što se uopće toliko dugo čekalo da ga se potvrdi kao trenera nakon što je smanjio zahtjeve i izašao u susret Hajduku kako bi došao u Split. Svi krive sada Aljošu Pavelina za ovakav rasplet, ali da li je on zaista kriv? Ako je on stvarno usporio pristanak, postavlja se pitanje zašto? Zašto izigrava fatvu u klubu i zašto sramoti ugled kluba? Jurić je slobodan trener i čini nam se kao da je još uvijek u neudomici iako je dobio Hajduk. Za sve postoji second chance. Svi ostali treneri koji se spominju su čista laž, nikakav Čabraja ne dolazi u obzir jer Hajduk nije ni uspostavio kontakt, a bez uvrede nije on trener za veće klubove jer Hajduk mlada razvojna momčad. Uskoro ćemo znati više o svemu i o novom treneru jer netko mora i to biti.